Divan sunčan decembarski dan se nadzire nad našim mjestom, a odmah nakon jutarnjih rutina i napitaka slijedi pripremanje malo kasnijeg doručka. Iskoristit ću vrijeme dok se makaroni skuhaju kako bi isjeckala pileći file. Meso uvijek sjeckam skoro pa zaleđeno kada je u pitanju sjeckanje na sitnije komade, jer mi je tako lakše. U međuvremenu sam očistila i pripremila gljive koje ću također iskoristiti ovaj put. U ovaj obrok ću također dodati malo luka, kojeg ću prvo malo ispržiti na ulju, a nakon toga dodati meso. Uvijek tokom pripremanja hrane vrata držim zatvorena kako se miris kuhanja ne bi širio po kući osim ovdje. Iskusnije kuharice će vjerovatno prepoznati jelo koje pripremam, a ako ima i onih koji ovo prvi put vide, nadam se da ćete iskoristiti ovaj obrok poznat kao šampinjoni i pileći file u vrhnju kao ideju za jedan od vaših obroka. Ovaj dio mesa ću iskoristiti kao dodatak za neki drugi obrok kasnije.
Dasku za rezanje uvijek nakon sjeckanja mesa ostavim neko vrijeme sa smjesom od sode i oceta i kasnije isperem. U ovo jelo možete dodavati začine po želji, a na kraju prženja sam dodala vrhnje za kuhanje i servirala uz makarone. Ovo jelo se može jesti samo ili kao dodatak nekim drugim jelima. Ako imate neki dodatni savjet za ovo jelo, podijelite ga sa nama u komentarima. I šta slijedi nakon svakog obroka, to zna skoro svaka domaćica u domu. Nekada posuđe operem odmah, a nekada redam u mašinu za posuđe. Rernu ću samo onako izbrisati, ali i ona će trebati opet čišćenje. Šporet je također opet jako neuredan, što ću kasnije nakon hlađenja riješiti sa pjenom iz DM-a. Cijedim pola limuna u vodu kako bih to pila cijeli dan. Tako sam sigurna da unesem dovoljno vode u organizam, a i voda s limunom je dobar izvor antioksidansa.
prethodni dan sam oprala pločnike ispred kuće kao i ove otirače kojima je vrijeme da se zamijene za nove. Biljkama u prizemlju koje su skrivene od hladnoće je također potrebno jedno zalijevanje kasnije. Vjetar je malo rastirao lišće iz ovih posuda, pa su mace malo uništile moje povrće ispod balkona koje sam sakrila s ovim lišćem kako one ne bi kopale. Obukla sam muževe radne cipele kako bih došla preko stajnjaka do nove hranilice za ptice i snimila vam. Za one koji su prvi put tu, nedavno smo po cijelom našem dvorištu i cvjetnjaku razbacali ovčji stajnjak i blago prozračili dio travnjaka. Sada to izgleda jako neuredno, ali u proljeće nakon čišćenja ćemo uvidjeti korist koju sa sobom nosi ovčji stajnjak. Vrijeme je da očistim i smjestim u zamrzivač ostatak kelerabe i repe iz prizemlja. S obzirom da je dole toplo, primjetno je koliko su počele vehnuti. Sin je već odavno u školi,
Nakon kafe muž će na posao, a ja ću ispuniti današnju želju svojih dečki i pripremiti im neke slatke palačinke sa kremom i medom. baš u mjesecu januaru i kaže da eto nije ništa strašno. Neum je poznati po toj takozvanoj terapiji zbog koje Raja dođe ovdje Maksus. To je ono što sam vam i rekla. Češ jod i uživaš u tim divnim šetnjama. Nisam željela da budu mnogo tanki jer oni tako vole. Neke od njih sam izrezala na rolnice i redala na štapić zajedno sa jabukama. Možemo dodati šlag umjesto kokosa, a umjesto jabuka možemo koristiti jagode ili neko drugo voće kako bi to djeci bilo još zanimljivije. Kažu da se palačinci jedu topli, no u našem domu nema takvih pravila. Ostatke iz kuhinje sam počela ostavljati na jednom mjestu u dvorištu kao kompost.
Nakon kuhanja i prozračivanja cijele kuće ću provesti neko vrijeme u editovanju novog videa. Pjenu ću staviti na gornji dio šporeta, prekriti vrećicama i tako ostaviti cijelu noć. Na taj način ujutro je potrebno samo oprati tu pjenu bez ikakvog dodatnog ribanja i naravno ne koristiti šporet par sati nakon toga. U zadnje vrijeme nekako je postalo nepristojno da žena za sebe kaže da je domaćica, iako je to velika riječ za jednu ženu i pojam koji upisuje majku, odgajateljicu, kuharicu, čistačicu, doktoricu, njegovateljicu, sekretaricu i još mnogo drugih pojmova. Stoga, drage žene koje ste kod kuće, kada vas neko upita čime se bavite, recite im: bavim se onima koje volim i koji me vole.